Sarajevski advokat Muhidin Kapo za šest godina je, braneći po službenoj dužnosti u općinskom i kantonalnom sudu u Sarajevu, zaradio najmanje 858 tisuća maraka. Sudovi u Bosni i Hercegovini su za šest godina isplatili 58,8 miliona maraka za naknade advokatima koji su postupali po službenoj dužnosti. Za deset advokata isplaćeno je skoro 10 miliona maraka, iako ih je više od 1440 bilo angažovano po službenim odbranama, Sarajevski advokat Omar Mehmedbašić već 17 godina uživa najveće povjerenje kao branilac po službenoj dužnosti. U tri suda Mehmedbašić je za posljednjih 6 godina branio u više od 600 predmeta i zaradio najmanje 2,9 miliona maraka. Još dvojica advokata su osim njega u ovom periodu zaradila milionske iznose braneći po službenoj dužnosti. Stjepan Čačić iz Tuzle zaradio je 1,54 miliona maraka, a Zlatko Ibrišimović iz Sarajeva 1,1 milion maraka. Čačić je bio angažovan u više od 300, a Ibrišimović u najmanje 260 predmeta, piše CIN, na odbrane po službenoj dužnosti je od 2017. do kraja 2022. godine izdvojeno najmanje 58,8 miliona maraka. Iako je više od 1440 branilaca bilo angažovano u službenim odbranama, za njih deset isplaćena je šestina ovog iznosa. Iznosi koje su advokati zaradili su i veći, međutim, pojedini sudovi nisu Centru za istraživačko novinarstvo, Sin, dostavili podatke, Mehmed Bašića, Čačića i Ibrišimovića su sudije postavljale za branioce nakon što su ih najčešće birali osumničeni i optuženi koji. Prema važećim propisima Federacije Bosne i Hercegovine, FBH, imaju pravo na to. Oni nisu željeli govoriti s novinarima Centra za istraživačko novinarstvo, osim njih trojice, među deset najplaćenijih su i advokati iz Sarajeva, Dijana Hasić-Kamarić, Muhidin Kapo, Selman Zijadić, Ahmed Fejzić i Izet Baždarević, Azijada Mujkić iz Zenice te Bakir Hečimović iz Tuzle. Kako godinama tek nekolicina advokata dobija daleko veći broj predmeta u odnosu na druge, iz regionalne advokatske komore Sarajevo su predložili izmjene zakona. Predlažu da isključivo sudije postavljaju advokate redoslijedom s liste prijavljenih branilaca po službenoj dužnosti. Ovakva praksa je već zaživjela u Republici Srpskoj RS. Nakon izmjena zakona o krivičnom postupku 2021. godine propisano je da samo predsjednici sudova dodjeljuju advokate. Cin više od decenije prikuplja podatke o isplatama advokata po službenoj dužnosti koje plaćaju građani BiH. Prema prikupljenim podacima, od 2005. godine, uz Mehmed Bašića, među deset najplaćenih su njegove kolege iz Sarajeva, Muhidin Kapo, Selman Zijadić i Izet Baždarević. Kapo i Baždarević smatraju da su u vrhu najplaćenih zbog dugogodišnjih karijera u pravosuđu zbog čega su prepoznatljivi javnosti. Kapo se advokaturom bavi duže od 40 godina i za šest godina je, braneći po službenoj dužnosti u općinskom i kantonalnom sudu u Sarajevu, zaradio najmanje 858 tisuća maraka. Najviše je radio na općinskom sudu u Sarajevu, gdje su ga u 86 predmeta izabrali osumnjičeni i optuženi, a 12 puta je angažovan po odluci suda.